Stefan Karić je danas pušten iz pritvora u kom je bio skoro mjesec dana zbog optužbi strlete nataše šavije da ju je pretukao. Za medije se oglasio i Stefanov advokat koji je potvrdio da je Karić pušten. Stefan je ugasio svoj profil na Instagramu za vrijeme pritvora, ali ga je ponovo aktivirao po izlasku te je objavio i prvi storij. Kako se vidi na videu, Stefan vozi po gradu, a u pozadini ide pesma riblje čorbe lutka sa naslovne strane. Ti si savršenstvo bez mane, ti si deo mamačkih snova, lutka sa naslovne strane i treba ti lova. Čula se pesma u kolima. Da li je ovo poruka nakon izlaska iz pritvora ili slučajna je pesma na radiju, ostaje nam da saznamo. Šavija se također oglasila za medije te poručila da Karić zaslužuje doživotnu kaznu, kao i da će morati da ide na još operacije. Karić je za doživotnu. Nije me ubio, a realno je mogao da me ubije. Nemam reči. Ako ne bude optužen, ja ću ovim da se bavim doživotno, rekla je Nataša koja je upitala ko je to Stefan Karić da njoj presudi. Ako sam loš čovek, meni će Bog da presudi, dodala je Šavija za medije.